Thank you.
samo da dopustite da vam se zahvalim ovim putem slušanju i ne znam što reći nakon opus 110 Beethovena kao nekakav bis. Pa evo, ja vam se od srca zahvalio što ste došli, jer u ovo vrijeme ludo kako je danas, vi ste nam zapravo sve zbog čega ovo radimo i toga smo sve svjesni zapravo iz dana u dan što duže traje ova kriza, sve je manje koncerata, sve je manje nastupa i hvala vam od srca što ste došli i nadam se da ćemo se vidjeti opet u nekom drugom izdanju. Hvala.